U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin koji je stvorio sve stvoreno bio sa svima vama. Mnoge životinje po stvoriteljevoj Božoj providnosti na neki način sudjeluju u čovjekovu životu. Neke mu pomažu u radu ili daju hranu, a druge pružaju utjehu. Ništa ne priječi da se u danoj prigodi, na primjer na blagdan Svetoga Franje, sačuva običaj da se na životinje zazove Boži blagoslov. Bog je stvorio životinje u zraku, na zemlji, u rijekama i u moru. One sudjeluju u ljudskim prilikama i neprilikama i pridružuju se njegovu životu. Sam Bog koji svoja dobročinstva razlijeva na sve što je živo, nerijetko poseže za njihovom pomoći ili upotrijebi njihov lik da nekako nagovijesti darove spasenja. Tako oni sa svim stvorenjima postaju vjernicima i Kristovo otkupljenje. Dragi sestre i brate, Sveti Franje je bio osobito ljubitelj svega stvorenja, jer je umjerno prepoznao odličan Božeg stvarateljskog djela. Kao Franjevci želimo slijediti primjer svoga utemeljitelja. Blagoslovi Gospodin i neka vas čuva. Neka vas Gospodin licem svojim obasja i milostiv neka vam bude.